Da bi ostvarilo svoje pravo na ortopedsko pomagalo, oko 4000 korisnika do sad je moralo ići prvo kod obiteljskog liječnika po uputnicu, pa tek onda kod liječnika specijalista. Od danas je put do ortopedskog pomagala pojednostavljen. Sada, uvođenjem ovoga e-modula, velika većina osiguranika će otići kod obiteljskog liječnika jednom u godini, dobiti tu uputnicu, a onda će sve ostalo, kad to bude trebao, moći uraditi telefonom. Kad kažem većina, odnosi se na paraplegičare i još neke skupine osiguranika za koje je identificirano s liječničke strane trajno oštećenje. Ovako kvalitetan sustav ne postoji nigdje u regiji, poručio je Bošnjak navodeći njegove pogodnosti. E-modul, ortopedska pomagala, znači i uvezanost ortopedskih kuća, ugovorni ortopedskih kuća s ovim zavodom, u ovaj IZ. To znači da ono što propiše liječnik, kad se završi NOM, ide u ortopedsku kuću bez ikakvog papira i tamo će dobiti ono što je za njega potrebno. Pa je to i za liječnike, za medicinsko osoblje, benefit zbog smanjenog broja dolazaka, ali u svakom slučaju zbog pojednostavljenja ispisivanja same potvrde. Kako bi se smanjili dolasci osiguranika u zdravstvene ustanove, danas je predstavljena i novina na službenoj stranici Zavoda za zdravstveno osiguranje Hercegovačko-neretvanske županije. Na našoj stranici je upravo omogućena funkcionalnost za sve one osiguranike koji su korisnici takvih pomagala, da na jednostavan način dođu do uvida za sve potrebite informacije vezane za samu realizaciju toga pomagala. Znači, na stranici Zavoda, tu dole u lijevom kutu, imamo mogućnost pregleda pomagala. Ta mogućnost je postala i prije, međutim, bila je statična. Samo pretraživanje zahtijevalo malo više vremena, no međutim, sad je omogućena jedan funkcionalniji preglednik. Primjena elektronskih potvrda za ortopedska pomagala je trenutačno u testnoj fazi koja će trajati 2 do 3 mjeseca. Nakon što istekne testna faza, na temelju elektronske potvrde osiguranik neće morati ići u područni ured zavoda, već odmah preuzeti pomagalo kod dobavljača.